Jučerašnja objava poziva za prodaju državnog udjela u Končaru, Sunčanom Hvaru i HTP-u Korčula nije prošla bez reakcija na poziv Sindikata metalaca Hrvatske. Prosvjedovali su radnici Končara, zatraživši da se Končar vrati na popis tvrtke od posebnog značaja za državu. Sindikat ističe kako nije protiv privatizacije, ali ne pod svaku cijenu. Traže naime dubinsku analizu nakon koje bi se razmotrila mogućnost i način prodaje državnih dionica. Predsjednik sindikata Vedran Dragičević pozvao je radnike Končara da se ponovno okupe u još većem broju 31. svibnja, te da pred vladom i saborom ponove svoje zahtjeve kako bi zaštitili tvrtku od rasprodaje i sačuvali radna mjesta. Predstavnik Državnog ureda za upravljanje državnom imovinom Tomislav Boban priznao je pak kako prosvjed nije očekivao, te da takvu reakciju smatra pretjeranom. Podsjetio je i da je privatizaciju Končara zapravo inicirala bivša vlada, te da je odluka o tome samo kontinuitet i potvrda toga. Za započete procese privatizacije više tvrtki u većinski državnom vlasništvu kaže da je to jako dobro promišljeno, odluke su dobre, odluke su nužne u ovom trenutku i CERP, dakle Upravno vijeće CERP-a je vodilo brigu o interesu Republike Hrvatske, vodilo brigu i o interesima stanovnika, žitelja Hrvatske i kamo sreće da uspijemo realizirati te naše ponude, odnosno naše natječaje i da uprihodujemo sredstva koja smo predvidjeli. A predvidjelo se, kaže, nešto manje od milijarde kuna, odnosno toliko vlada očekuje od prodaje tvrtki za koje je jučer objavljen javni poziv. Uz privatizaciju Croatia osiguranja, za koje je već pristiglo pismo namjere, taj bi se iznos udvostručio, a novac od privatizacije vlada očekuje do jeseni, dodao je Tomislav Boban. Tvrdi kako privatizacijom tvrtki u većinskom vlasništvu države Hrvatska ne gubi ništa, a kroz investicije samo može dobiti. No, je li to doista tako? Raspravljalo se o tome i na panelu Veleučilišta VER, na kojem su, osim već spomenutog predstavnika Državnog ureda za upravljanje državnom imovinom, sudjelovali i pojedini sindikalisti, ali i predstavnici mirovinskih fondova i drugi potencijalni ulagači. Predsjednik Hrvatskih nezavisnih sindikata Krešimir Sever kaže kako sindikati nisu protiv prodaje dijela državne imovine, ali su zato da se jasno odredi što je za državu od strateške važnosti. Tu mogućnost da o tome odluku donosi vlada, pa onda vidimo da to spušta na vrlo niske razine, vladi jednostavno treba uzeti i to pravo nakon javne rasprave treba predati u Hrvatski sabor, neka u Hrvatskom saboru oni koji zastupaju narod o tome i odlučuju, ali pri tome je izuzetno važno odrediti se prema ključnim tvrtkama koje se ni pod koju cijenu ne bi smjele prodavati, pogotovo kad je riječ o situaciji u kojoj u krizi se zna da se onda prodaje svašta i pod svaku cijenu, ali je pitanje što će nakon toga ostati. Komentirajući najavljene privatizacije, Tonči Korunić iz Interkapitala podsjetio je međutim na aktualnu gospodarsku situaciju. Bilo bi uistinu lijepo da ACI i mnoge slične firme ostanu u vlasništvu Republike Hrvatske, međutim moramo se uvijek sjetiti da je država samo prezadužena, da se nalazimo na granici prelaska u nekako dužničko ropstvo i negativni efekti toga bi za naše građane i za našu zemlju bili puno pogubniji nego prodaja jednog ili dva trgovačka društva. Slažu se s time i predstavnici mirovinskih fondova. Po riječima predsjednika uprave PBZ Croatia osiguranja Dubravka Štimca, fondovi imaju između 14 i 15 milijardi kuna spremno za ulaganje u tvrtke koje država odluči prodati.